24. Priroda i mi. Autor Edin Madžgalj. Bijelo polje. Kada bi se samo zagledali u svijet oko sebe, ali mislim stvarno zagledali, osjetili bismo sve ljepote kojima nas priroda okružuje i bili bolji, plemenitiji ljudi. Toliko je savršenstvo u jednostavnosti dato u samoj prirodi. Onoj istoj prirodi koju malo primjećujemo, još manje cijenimo. Mislimo sve je to za nas, sada i ovdje. Neštedimice trošimo prirodna dobra i bahato se odnosimo prema planeti Zemlji. Kao da sutra ne postoji, kao da niko neće doći poslije nas. Zaboravljamo da ovu planetu nismo naslijedili od naših predaka, već smo je pozajmili od onih koji će doći, naših potomaka. Prema majčici Zemlji se odnosimo dušmanski, umišljajući da smo njeni gospodari, ne shvatajući da sječemo granu na kojoj sjedimo. Usvojili smo potrošački stil življenja, zaboravljajući prave vrijednosti. A ne bi trebalo. Ako to ne znamo, priroda nas kao dobra majka uči. Dajući nam najljepše darove svoje, ona nam ukazuje na put poštovanja i štedljivosti, jer doći će i drugi i za njih treba sačuvati. Kada pretjeramo, ona nas opet kao dobra i stroga mati podsjeti da može biti i drugačije. S vremena na vrijeme nastane neki tsunami, neki zemljotres, neka lava i poplava. Opominje priroda. Ali izgleda nema koga. Čim prođe prvi talas, prvi strah i prva nepogoda, mi opet po starom. Harčimo i tlačimo, ne pitajući za račun. A račun će svakako ubrzo stići. I nećemo biti u mogućnosti da nadoknadimo štetu koju smo nerazmišljajući izazvali. Kada bismo se bar mi iz jedinstvene ekološke države u svijetu malo osvijestili, malo prirodu ispoštovali i poštedjeli, bili bi moralniji i srećniji i bogatiji za jednu zdravu sredinu u kojoj ćemo trajati. I nije to tako teško, samo se treba zagledati u svijet oko sebe. No, prije nego što to uradimo, prvo se moramo zagledati u onaj svijet u nama i pošteno priznati da može bolje, ljepše i humanije. Jednom riječju ekološkije.